Suradnja Opće bolnice Dubrovnik i Poliklinike Glavić izvrsno napreduje. Smjene su organizirane prema preporukama u dva tima po 10 članova, a timovi se mijenjaju svakih 15 dana. Svaki tim se sastoji od medicinske sestre ili tehničara Poliklinike Glavić, doktora glavne sestre te njegovateljice iz bolnice. Doktor Nikša Matković naglašava kako jedan radni dan izgleda isto kao i na svakom bolničkom odjelu. Su potrebnu i su propisanu njegu i brinemo o svim mogućim vitalnim funkcijama i sve to potpomognuto sa jednom dobrom liječničkom strukom i praksom je za sada rezultiralo sa poboljšanjem svih pacijenata koji su u okviru studentskog doma tretirani i većina pacijenata je trenutno negativna na COVID. Osvrnuo se i na stigmatizaciju oboljelih. Ova bolest se ne smije shvaćati kao nečija krivnja, već kao nešto što se može dogoditi svakome od nas. Jedinu stigmatizaciju bi po tome mogli prišiti ili staviti na leđe nekome ko se ne pridržava mjera koje su mu propisane i ko samim time ugrožava druge ljude oko sebe. Medicinska sestra Poliklinike Glavić Petra Grgić ističe kako trenutno u studentskom domu boravi 8 pacijenata pozitivnih na koronavirus, 16 pacijenata je u samoizolaciji. Opisala je svoj radni dan. Sestre u studentskom domu se sastoji od običajenih protokola i rutina, ali kao i u bolnici od nekih nenadanih situacija. Mi se čujemo više puta dnevno i telefonski s pacijentima, provjeravamo njihovo stanje, iako su to pacijenti većinom sa blažim simptomima, tako da smo im tu više na raspolaganju ukoliko je nešto potrebno. Naravno, pacijentima kojima je potrebna viša medicinska skrb, pružamo svu moguću zdravstvenu njegu, hranjenje, pomoć pri hranjenju i uzimanju indiciranih terapija. Istaknuli su kako su prednosti liječenja u sekundarnom smještaju svakako te što pružaju intimniju i opušteniju skrb, ali s jednako kvalitetnom zdravstvenom uslugom. Ova hvalevrijedna suradnja je pomogla već brojnim pacijentima koji su im od srca zahvalni na svemu do sad učinjenom.